te odavde neka nas vide. Danas si moja, sutra možda tuđa, a sve si mi bolja što si luđa. Noćas pijem i znam da ne bi trebao, zbog toga letim kao kamikaza u nebo. Koja te pokreće.
tjerao da izgubim kontrolu? Ko me je tjerao na to? Ko me je tjerao da volim u životu onog što baca me na dno? Priča je počela sa nemam povjerenja, već si me tri put slagao. Kažeš da ne znam kako broji se u klubu, hoćeš da naučiš me to? 1, 2, 3, riski, 1, 2, 3, riski, 1, 2, 3, riski, opet smo bliski. 1, 2, 3, taksi i automatski, opet sam tvoja i nemam šansi. 1, 2, 3, riski, 1, 2, 3, riski, 1, 2, 3, riski, opet smo bliski. 2, 2, 3, pića, kolijek na ranu, opet se budim u tvome stanu. Pokreće.
adrenalin. Noge penji, pa pokaži ovdje svima kako ljuljaš kukovima. Hajde lutko samo ljuljaj, kao lud sam pa se čuvaj. Vidiš da se lako palim, dižaš mi adrenalin. Hajde lutko bako meni, na sto duke noge penji, pa pokaži ovdje svima kako ljuljaš kukovima. Hajde lutko samo ljuljaj, kao lud sam pa se čuvaj. Vidiš da se lako palim, dižaš mi adrenalin. Adrenalin. Extra FM. Extra info. Extra FM. Extra dnevnik. Ja sam Damon Balenović, dobra večer. Iz udruge Kolibrići reagirali su na izjavu ministra zdravstva Milana Kujundžića, koji je nakon jučerašnjeg prosvjeda za oboljelu Janu u Pisarovini izjavio da se još čekaju dokazi o učinkovitosti spinraze. Poručili su da opet obmanjuje javnost ili je neinformiran. Podsjetimo, ministar je izjavio da će spinrazu dobiti svi pacijenti kada se dokaže da je lijek učinkovit, te da je za diskriminirajuću odluku HZZO-a, kako lijek ne mogu dobiti djeca na respiratoru i punoljetni pacijenti, odgovoran proizvođač lijeka. Predsjednica udruge Ana Alapić obratila se proizvođaču, a za medija servis je poručila. Stigao nam je zapravo odgovor da je to ograničenje isključivo postavilo hrvatsko zdravstveno osiguranje i naravno, kao što je evo i u svijetu već dokazano, da to ograničenje ne stiže od njih, niti od samoga lijeka. To se može provjeriti vrlo jednostavno i na stranicama EMA, gdje postoje i dostupni podaci na hrvatskom jeziku, koji isključivo govore da je lijek za sve koji imaju tu genetsku mutaciju, odnosno SMA. Nigdje ne stoji ograničenje na djeci koja su na respiratoru, niti na starijima od 18. U ostalom, to i dokazuju tijekovi liječenja u svijetu. Zašto onda ministar govori to što govori, pitali smo. Jedini problem koji mi vidimo i na koji upozoravamo od samog početka je to što se nije osiguralo financijska sredstva za liječenje svih. Dodajmo još da nam ministar Kujundžić nije odgovarao na pozive. Media servis Vijesti plus. Izrael je od SAD-a dobio rok do 4. siječnja do kada se moraju izjasniti mogu li F-16-ice vratiti u izvorno stanje, inače ništa od prodaje Hrvatskoj. S druge strane, Hrvatska ne pristaje na kupnju zrakoplova bez unaprijed dogovorene tehnologije, koju su na američki model nadogradili Izraelci. Umirovljeni vojni pilot Ivan Selak jedan je od najglasnijih protivnika kupnje polovnih izraelskih zrakoplova F-16 Barak. Za medija servis je ovakav pokušaj obnove Hrvatske vojne eskadrile nazvao potpunim promašajem. Selak kaže da se najprije mora znati za što točno nama trebaju ti avioni i postavio je niz pitanja koje bi, kako kaže, trebalo analizirati prije odluke o kupnji određenog tipa zrakoplova. Koje ambicije imam? Koliko sati mi treba godišnje? Šta ću raditi? Ću raditi trenažu, hoću raditi obuku, hoću raditi zaštitu zračnog prostora, hoću raditi zračnu potporu, hoću raditi izviđanje. Ne možete, nije to tako jednostavno. E, gle, ja bih uzeo taj, pa odredi prvo svoje ambicije. Svaki avion zadovoljava nešto. Što ti u stvari hoćeš s tim avionom? Daj mi reci što hoćeš, koliko tebi sati treba. Što ćeš u tim satima raditi? Kao pilot s aktivnim iskustvom iz domovinskog rata na MiG-21, s kojim je iz Srbije pobjegao u Hrvatsku, te sudionik akcija Bljesak te Oluja, Selak podsjeća da borbeno djelovanje zrakoplova poput ovih izraelskih znači iznimnu skupoću održavanja na samom kraju životnog vijeka. Onima koji su se unatoč svemu odlučili na njihov izbor, poručuje. Diskreditirali ste struku. I dalje, tvrdim, diskreditirali ste struku. Onog trenutka kad ste odlučili da vam valja 35 godina star avion, stavite na lijevo krilo Shakiru, na desno krilo stavite Severinu. I dalje taj avion je toliko iskorišten, korišten, točka.
Troškovi redovitog održavanja borbenih zrakoplova rastu s godinama. Oko toga nema puno diskusije jer je to svima jasno, komentirao je za medije servis obnovu Hrvatske vojne eskadrile analitičar portala obrane i sigurnosti Obris Igor Tabak. Puno manje bi bilo razgovora o nabavci službenih limuzina sličnog godišta kao izraelski avioni koje smo planirali kupiti. Bez obzira na generalne remonte, savršeno održavanje i nadogradnje, bilo bi puno jasnije želimo li nabaviti vozila iz 1980-ih ili iz 2018. slikovito pojašnjava Tabak. Nažalost, Hrvatska svoju obranu ne doživljava baš jako ozbiljno. Hrvatska zadnjih puno godina nije bila spremna iole ozbiljno investirati. Svaki novac koji se pojavljuje u obrambenoj sferi bude preispitivan kao malo drugih rashoda u ovoj državi. Vrlo olako se kritizira računajući kao da kapaciteti za nadzor našeg zraka, mora ili kopna su sami od sebe tu i sami za sebe Bogom dani. Ukoliko posao s Izraelom propadne, što dalje? Tabak kaže da ni takva opcija Hrvatskoj nije strana. Hrvatska se do sad nekoliko puta u ovakvim razgovorima svaki put vraćala na početak. Dakle, dovode do opasnosti da opet se vratimo na opće diskusije, one apstraktne, da li nam išta od toga treba, ovo i ono, da, treba nam. Hrvatska treba imati sposobnosti vlastitog nadzora zračnog prostora, za to nam trebaju letjelice. Ono na čemu smo do sad došli, stali i što je sad problem, je koje i kakve. Od koga i pod kojim uvjetima? Hrvatska u ovom natječaju nije iskoristila opciju posljednje i vjerojatno najbolje ponude. Vjerojatno se sa svim tim ponuđačima moglo dublje i fleksibilnije razgovarati, posebno sa SAD-om s kojim imamo vrlo dobru vojnu suradnju. Zato još nije kasno, kaže Tabak i zaključuje da su kupovine ovako skupih zrakoplova komplicirane i za puno bogatije zemlje od Hrvatske. A hoće li se posao kupoprodaje borbene eskadrile i odviti, saznaćemo možda i 1. siječnja u Brazilu na inauguraciji novog brazilskog predsjednika na koju dolazi američki državni tajnik Mike Pompeo, ali i premijer Benjamin Netanyahu. Za Medija servis Jurica Gašpar. Medija servis Vijesti plus. U Beogradu je održan najmasovniji prosvjed protiv aktualne vlasti do sad. Više desetaka tisuća ljudi izašlo je na ulice, a povod za prosvjede bio je fizički napad na oporbenjaka Borislava Stefanovića, ali i opći porast, kako kažu, političkog nasilja u toj zemlji. Veliki je problem, ističu prosvjednici, nemogućnost da se glasno izrazi neslaganje s aktualnom vlašću, kao i katastrofalno stanje po pitanju medijskih sloboda. Jedan od organizatora prosvjeda, glumac Branislav Trifunović, okupljenima je glasno poručio. I ako vas neko pita ko organizuje ovaj skup, vi mu kažete Aleksandar Vučić. Jer da nije njega i njegovih satrapa i njegovih ludaka, ne bi nas bilo ovoliko, ne bismo znali protiv čega se borimo, ne bismo se digli i ne bismo bili zajedno ovolikom broju. Prema tome, hvala ti Vučiću što si ubrzao svoje odlaze. Srbijanski politički analitičar Dejan Vuk Stanković za Medija servis komentirao je situaciju u Beogradu, rekavši da su zahtjevi prosvjednika postavljeni dosta široko. Nema neke jasne organizacije i teško se zapravo zna šta se želi postići, jer jedne nedelje zahtjev je promjena izbornih uslova, prve nedelje je to bio prosvjed protiv nasilja, treće nedelje je sada, koliko sam vidio, zahtjev za smjenu ministra policije, dakle imate vrlo fluidne zahtjeve, nemate jasne organizatore. U međuvremenu se oglasio i predsjednik Vučić. Prosvjede je nazvao političkima, ali i dodao kako svi imaju pravo prosvjedovati. Sve dok je mirno, na prosvjednike neće slati policiju, kaže srbijanski predsjednik i zaključuje da je spreman vidjeti čime su ti ljudi nezadovoljni. Prosvjedi u Beogradu protiv aktualne vlasti. U središtu Banja Luke okupljaju se tisuće ljudi tražeći istinu o smrti mladića Davida Dragičevića. U Francuskoj su se žuti prsluci okupili 7. vikend zaredom. A zašto se to i u Hrvatskoj ne može dogoditi, za Medija servis komentira psihologinja Mirjana Krizmanić. I zato mi ne demonstriramo. Ako nisam ja osobno pogođena, ideju da se može demonstrirati za opće dobro, za dobrobit susjeda, Hrvatske, grada, to se njima ne sviđa uopće. Šta se to mene tiče? I mislim da smo u tome svakako najgori od svih
koji su živjeli na području bivše Jugoslavije. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio da svatko tko je iole politički i sigurnosno pismen može lako zaključiti da su prosvjedi u Banja Luci i Beogradu koordinirani i da iza njih stoji strani faktor. Prije svega Velika Britanija, čiji je cilj rušenje vlasti u Republici Srpskoj i Srbiji. Za Media Servis, Bruna Čorić. Kosovski premijer Haradina je objavio je na svom Facebook profilu da granica Kosova prema Albaniji ne postoji. Danas mi je bila čast sudjelovati u potpisivanju sporazuma o uspostavljanju zajedničkih graničnih točaka između Kosova i Albanije po principu integriranog upravljanja granicom i našeg zajedničkog europskog puta, napisao je. Ravnatelj Srpskog ureda za Kosovo i Metohiju Marko Đurić ocijenio je da Haradinajeva izjava pokazuje pravu velikoalbansku prirodu režima u Prištini. Media servis Vijesti plus. 26-godišnjak osumnjičen da je prekjučer napao djevojku ispred noćnog kluba u Viškovu ponovno je priveden na razgovor na Riječki prekršajni sud. Neslužbeno se doznaje da su na sudu bile i žrtva te njezina prijateljica. Treći svjedok nije došao na ispitivanje, sudac Željko Kurijega. Dva svjedoka su došla i očekujemo još da dođe jedan svjedok. Osumnjičenik je dalje u zadržavanju, do sutra ćemo provesti novu raspravu u 12 sati, pa ćemo donijeti onda konačnu odluku. A nije se pojavio jedan od svjedoka, odnosno osoba koja je zaštitar u tom objektu. U Rijeci je provedeno kriminalističko istraživanje nad 27-godišnjim hrvatskim državljaninom zbog sumnje da je na Božiću sitnim noćnim satima sudjelovao u tjelesnom sukobu s više osoba ispred ugostiteljskih objekata u središtu Rijeke, javlja policijska uprava Primorsko-goranska. Pritom je pucao iz vatrenog oružja, no na sreću nije bilo ozlijeđenih. 27-godišnjak je nakon toga pobjegao, a jučer je uhićen. Media servis. Inventura 2018. Rastao je BDP u svim kvartalima, ali daleko je 2018. bila od godine gospodarske idile. Baš kad je vlada triumfalno objavila da je prihvaćena nagodba za Agrokor, prosnuo je drugi čir, pulsko brodogradilište Uljanik. Štrajkovi, kašnjenje plaće, masovni odlazak radnika muku su zadavali i premijeru i ministrima Horvatu i Mariću. U godini za nama problema je bilo i s Petrokemijom te nacionalnim avioprijevoznikom Croatia Airlinesom, čiji su radnici štrajkom prije ili uoči turističke sezone. Imam strpljenja, ali moje strpljenje pri kraju. Imam doma jako puno financijskih problema. Priča je ovo jednog od radnika pulskog Uljanika koja traje od ljeta. Kašnjenje plaće, štrajkovi i pregovori s vladom. Kuhalo je mjesecima i u riječkom 3. maju škveru koji je dijelom Uljanik grupe. Od prvog dana objašnjavali su što im je najveći problem, sindikalist Juraj Šoljić. Pad pozicija ili talačka kriza, kako ja to volim reći, u 3. maju. 3. maj je još uvijek ovisno društvo od Uljanika d.d.-a, iako je sam predsjednik uprave Rosanda rekao da će 3. maj izdvojiti prije programa restrukturiranja. Među radnicima nepopularni Rosanda dao je ostavku, ali 3. majci nisu dobili ono što traže. Odvajanje od Uljanika, kojega su zajmovima spašavali i tako sebe ugrozili. A nestrpljivi su bili radnici u Puli da im se zajamči plaća i plan za spas škvera. Sindikalist Boris Cerovac. Više nikome ne vjerujemo dok se to ne dogodi, znači već smo puno puta izigrani. Izigrani krenuli su u novi štrajk, svetanje živce pokazivao je i resorni ministar Darko Horvat, koji je u jednome trenutku krenuo i u verbalni obračun sa sindikalistom Cerovcem. Koji vrlo sretno, spretno i kao pravi profesionalni političar krivicu i lopticu iz Pule seli u Zagreb, ja takve nesmotrene izjave sindikalnog čelnika štete više radnicima nego ikome drugome. Ovaj štrajk se po meni nije trebao desiti. Sa štrajkom ili bez štrajka strepnja i dalje vlada pulskim brodogradilištem, koje nije u godini za nama bilo jedina goruća kompanija kojom se vlada bavila. Sindikat kabinskog osoblja nacionalnog avioprijevoznika Croatia Airlinesa štrajkom je prijetio u oči turističke sezone, tražeći bolje uvjete i novi kolektivni ugovor. Nisu vođeni pravi pregovori u kojima smo mogli se dotaknuti nekakvih zajedničkih točaka. Kao i u slučaju Uljanika, ni ovdje za štrajkaše resorni ministar, ovaj put Oleg Butković, nije imao strpljenja. Jedan jako loš potez za Croatia Airlines. Svi smo u turističkoj sezoni, njima je 9% veći promet u odnosu na lani, a štrajk bi donio, to je bio takav poslovni potez da ne znam kako bi se od njega Croatia Airlines... Bile sankcije. Ne znam kako bi se Croatia Airlines od njega oporavio. Na
na oporavak čeka i kutinska Petrokemija. Još u veljači na to je upozorio ministar Goran Marić. Koliko može još Petrokemija ovako bez svježeg kapitala izdržati? Ne dugo. Ko, šta to znači? Tjedni? Nije tjedni, ali mjesec. Petrokemiji se srećom dogodila kapitalizacija od strane prvog plinarskog društva i INE. Kao najveća omča oko vrata vladi u godini za nama ostaje pulski Uljanik. Za Medija Servis, Branimir Zekić. Sport. Hrvatska rukometna reprezentacija završila je drugu fazu priprema za svjetsko prvenstvo koje se tijekom siječnja održava u Njemačkoj i Danskoj. Izbornik Klino Čerar zadovoljan je kako momča trenira, a Josip Vekić, Ivan Sršen, Ivan Vida i Kristijan Bečiri oprostili su od suigrača i čekat će novi, eventualni poziv. Finalna faza priprema traje od 1. do 8. siječnja u Poreću, kada će se kaubojima pridružiti Zlatko Horvat, Domagoj Duvnjak, Ivan Slišković, Željko Musa i Krešimir Kozina. Červar će nakon priprema trebati od 20 kandidata izabrati njih 16. U hrvatskom derbiju 13. kola regionalne ABA lige košarkašice Devite svladali su na domaćem parketu Zadar s 83-72. Hrvatski prvak puno je bolje otvorio utakmicu, ali gosti su odličnom igrom u drugoj četvrtini na odmor otišli samo s 2 poena za ostatka. Ipak momčad Slavena Rimca u drugom poluvremenu je pokazala svoju kvalitetu i mirnoću te uspjela osigurati 7. uzastopnu pobjedu u ligi. Očekivali smo u startu tešku utakmicu, vidi se da je Zadar napravio promjene trenera, napredak u igri, tu su došle neke pobjede i kažem, stvarno respektiram Zadar, mislim da su kvalitetna momčad, pojačali su na kraju krajeva sad i sa još jednim jako kvalitetnim igračem, tako da mislim da će imati puno bolji nastavak nego što je trenutni, pogotovo što realno nije momčad koja bi se trebala po meni boriti za neko dno ljestvice. Trener Zadra Ante Nazor žali zbog lošeg ulaska u utakmicu. Dobar start i dobar finiš po našeg protivnika, da je to odlučilo pobjednika. Mi u samom startu se baš nismo snašli temeljem svojih izgubljenih lopti, da došli smo na polje protivnika, da nas rastrče na cijeli teren. Kad smo mi shvatili da možemo s njima igrati s dobrom obranom i spuštanjem lopte na unutarnje pozicije, mi smo uhvatili priključak. Jednostavno je bila utakmica otvorena jel do samog kraja. Jednostavno protivnik bio raspoloženiji i da tu utakmicu privedemo kraju. Zagrebačka momčad nakon 13 kola nalazi se na drugom mjestu s omjerom 9 pobjeda i 4 poraza, dok je Zadar na pretposljednjem mjestu s omjerom pobjeda i poraza 4-9. Danas je službeno započela nova teniska sezona. Tenisači će nastupiti na ATP turnirima u indijskom Pjuneu, katarskoj Dohi i australskom Brisbaneu, u kojemu će nastupiti i tenisačice. Osim u Brisbaneu, VTA turniri održat će se u novozelandskom Aucklandu i kineskom Shenzhenu. Prvi hrvatski reket Marin Čilić sezonu je trebao otvoriti na ATP turniru u Pjuneu, ali je otkazao nastup zbog bolova u koljenu. U novu sezonu Petra Martić ulazi kao najbolja hrvatska tenisačica, te će svoj prvi nastup imati sutra u Aucklandu, dok će Dona Vekić sezonu započeti na turniru u Brisbaneu. Za Medija Servis, Niko Babajko. Na kraju ponovimo, udruga Kolibrići tvrdi, Kujundžić obmanjuje ili nije informiran. Slušali ste Vijesti Plus Medija Servisa. Uredio i vodio Damon Balenović. Vremenska prognoza Državnog hidrometeorološkog zavoda. Sutra u unutrašnjosti umjereno i znatno oblačno. U noći i ujutro ponegdje uz mogućnost slabih oborina na granici kiše i snijega. Na Jadranu djelomice sunčano. Jutarnja temperatura od -3 do 2, na Jadranu između 3 i 8, a najviša dnevna od 3 do 7, na Jadranu između 9 i 12 stupnjeva. Media Servis. Najbrža istina. Rođena dragi, rekla sam, koji put po redu, Bože, ko to zna. Još jedna muška farsa dvolična, iz malog mozga, evo noća zbrišem ga. Da ga volim, laž je notorna, moje status opet tako slobodna. A šta nam sada treba, šta? Samo malo dobro provoda. Gore, dolje, naprijed, natrag, lijevo, desno, suda meni, dragi ljudi, to je pravo mjesto. Dajte pjesmu, dajte trube, dosta mi je ove trube. Daj mi rumba, tijelo mi, godinu i jače, bio sam u komi. Biću opet kao nova, prva želja.
Muzika koja te pokreće. Zaljubio se maksimalno. Kakav sam takav, al sam original i lud za tobom, dajem ti stalno signal. Draga, ponovo sve
jednom tvoje usne da ja poljubim. I kraj tebe da se sretan, bar još jednom draga probudim. Makar koštalo, makar boljelo, ja bi s tobom draga ponovo. Sve, sve, usmite mi, sve, sve, nek vam bude. Trešnjevke, sigurno si u zadnje vrijeme na kvartu primijetio razne plakate sa starim božićnim receptima i heklane kapice. Riječ je o projektu Mapping Trešnjevka, koji je namijenjen svima koji se kreću Trešnjevkom. Cilj je istraživanje lokalnog identiteta i prikazivanje kvarta kako ga vide upravo oni koji u njemu i žive. Projekt nastoji kroz mnoge edukativne akcije ljude što više približiti Trešnjevci. Suvoditelj projekta Vanja Radovanović. Dakle, mapiranje Trešnjevke je projekt, jedan od projekata Centra za kulturu Trešnjevka i nastoji 2013. godine, dakle sad evo, slavimo petogodišnicu projekta i ideja projekta je dakle da se u suradnji Centra za kulturu Trešnjevka sa volonterima napravi jedan, rekli bismo, sociokulturološki projekt koji bi se bavio životom Trešnjevke i svim njegovim aspektima. Projekt je prvotno nastao u suradnji s Narodnim sveučilištem u Dubrovi i CKT-om. Veliku pažnju i oduševljenje Trešnjevčana izazvala je njihova posljednja akcija i Speci pa reci, koja u sebi nosi štih izvornih blagdanskih vrijednosti. Na 22 lokacije diljem Trešnjevke smo objesili dakle svječice, stare modlice od kolača, heklane kapice i stare recepte. Jer evo, nekakva poruka koja ide uz ovu akciju je da je sad ovo vrijeme kraja godine, adventa, predpraznično vrijeme, zapravo nekako sve se okrenulo na komercijalizaciju, na potrošnju. Smatramo da je bilo dobro malo se vratiti i ovim nekim pod navodnicima izvornim vrijednostima. A poruka je vrlo duboka. Predstavljanje izvornih vrijednosti kroz nostalgične recepte i predmete koji nas vraćaju u vrijeme tolerancije i topline. Onda smo nekako smatrali da su dakle stari dobri recepti, miris kolača, priprema u kuhinji, toplina, razgovori, druženje sa dragim ljudima, obitelji, prijateljima, da je to nešto što je zapravo u izvornom duhu praznika i evo, to je nekakav, recimo, sažetak poruke koju želimo poslati građanima. Ovaj projekt nije aktivan samo u božićno vrijeme. Od ove godine počele su se provoditi vrlo zanimljive i kreativne akcije ovog tipa. Ovo je druga akcija u tome nizu. Početkom ljeta ove godine smo imali akciju Krpice na ulice, gdje smo po ogradama uz Zagrebačku aveniju vješali dakle veš u maniri isto tako ovaj, prigradske Trešnjevke, jer nekad je bio običaj da se u dvorištima kuća suši veš na štrikovima i zapravo je to bilo nekako ovaj, isto simboličko otvaranje ljudi, otvaranje stanovnika prema drugima. Dakle, evo, izlaže se i svoj veš onako na ulicu, može ga svako vidjeti. Projekt se bavi svim aspektima života na Trešnjevci, u realnom svijetu, ali i u virtualnom. Kroz različite događanja, skrivene detalje, radionice i šetnje možeš ući u samo srce kvarta i njegove povijesti. Kroz to želimo postići da ljudi na neki način postanu ponosni što se nalaze na Trešnjevci, da Trešnjevka postane zanimljiva i ljudima iz drugih kvartova Zagreba i da postane zanimljiva i posjetiocima grada, dakle kako domaćima tako i strancima, jer smatramo da Trešnjevka ima vrlo zanimljivu i dinamičnu povijest i da njen sadašnji trenutak je isto vrlo zanimljiv i evo, svakako nadamo se u budućnosti da će Trešnjevka postati još ljepše, još bolje mjesto za život. Jedna od njihovih glavnih akcija je šetnja Trešnjevkom i susjednim kvartovima. Do sada su održali više od 50 takvih šetnja, a iduća se očekuje uskoro. Pozivam
dakle sve zainteresirane građane na tu šetnju. Šetnja je besplatna, traje će otprilike 3 sata i smatram da će biti zanimljivo. To je šetnja u nepoznato, dakle evo, neću odati kuda ćemo sve ići, ali bit će zanimljivih detalja iz povijesti Trešnjevke, iz sadašnjosti, i pogledat ćemo malo kako su neke stvari koje se nalaze na Trešnjevci, kako isto tako izgledaju u nekim drugim kvartovima, pa ćemo moći malo usporediti život na Trešnjevci i život u nekim drugim zagrebačkim kvartovima. Trešnjevka je svakako jedan od starijih zagrebačkih kvartova koja u sebi nosi mnoge povijesne priče. Tako je nastala ideja za novu vrstu šetnje, električna Trešnjevka. Pokušavamo progurati jednu šetnju, dakle, koja bi se ponudila turistima zajedno sa tehničkim muzejom, koja bi se zvala električna Trešnjevka, dakle, da malo ponukamo ljude da prođu kroz Trešnjevku, imajući u vidu da je Trešnjevka jedna od koljevki zagrebačke industrije, da se tu na njoj može naći mnogo toga što je vezano uz povijest, dakle, električne energije i tehnike općenito u Zagrebu. A ne smijemo zaboraviti niti nagradnu igru trenutne akcije Ispeci pa reci. Na najjednostavniji mogući način možeš dobiti slatko iznenađenje. Pozivamo građane da slikaju sebe, selfije, zajedno sa nekim od naših instalacija po želji i pošalju nam te slike, fotografije na naš Facebook profil privatnim porukama, i nakon toga ćemo izvlačiti 35 dobitnika slatkih poklon paketa, odnosno poklon kupona. Prošete se Trešnjevkom i otkri skrivene detalje te mnoge priče i mitove koji te neće ostaviti ravnodušnim. Ekstra tema dana. Zbog demografije zaiskrilo je između Pantovčaka i Banskih dvora. Na upit misli li da su kritike predsjednice zapravo populizam, resorna ministrica Nada Murganić je rekla. Mislim da je predsjednica zabrinuta za demografsko stanje Republike Hrvatske. Guverner HNB-a Boris Vujčić ekskluzivno za Media Servis otkrio je kako bi volio nastaviti mandat, što se na kraju i ostvarilo. Ja ne znam nikoga, znam puno guvernera u Europi i u svijetu koji je odbio predlog da bude guverner. Kad nam je u goste došao šef SDP-a Davor Bernardić, između ostaloga pitali smo ga puši li marihuanu. Ne. Nikad? Nikad. Niste ni probali? Davno, ali o tome sam već sve rekao. Za mene je to bilo jedno loše iskustvo i sasvim sigurno neću opet. Nije ako je domaća, kao što kaže Beljak. A? Nije ako je domaća, kao što Beljak. Pa ne, jednostavno kaže. Ljudi valjda drugačije reagiraju. Uslijed napetosti s koalicijskim partnerima oko porezne reforme, ministar financija Zdravko Marić odgovorio nam je, možemo li uskoro očekivati i porez na nekretnine. Vi znate jako dobro njegovu povijest, ja mogu samo ponavljati koja je tada bila intencija, između ostalog i namjera, međutim on nije tema što se nas tiče u ovome paketu porezne reforme. Povijesni uspjeh vatrenih, srebro na svjetskom prvenstvu u Rusiji nakon 3 dočeka, na nekoliko minuta zadržali smo izbornika Zlatka Dalića. Između ostalog rekao je da Hrvatska treba dostojan nacionalni stadion. Druga reprezentacija u svijetu, cijeli svijet nas je prepoznao, cijeli svijet nas slavi, a mi nemamo gdje igrati utakmicu. Ove jeseni krenula je Škola za život, no zapelo je s udžbenicima koji su kasnili. Pitali smo ministricu obrazovanja Blaženku Divjak je li se natječaj za nakladnike mogao raspisati ranije. Ne, ali ja mislim da to nije problem i da je to jedna vrlo operativna stvar koju smo mi, ja sam sigurna, uspješno riješili. U našem studiju sudac Trgovačkog suda Mislav Kolakušić ekskluzivno je najavio početak rada Udruge Antikorupcija, čiji je on predsjednik. Morate dati mogućnost građanima koji su razočarani u potpunosti politiku da se uključe. Od današnjeg dana, dakle kada udruga prelazi u, tako reći, ajmo, iz virtualnog u pravi fizički oblik, bit ću u potpunosti uključen. Predsjednika HNS-a Ivana Vrdoljaka pitali smo hoće li njegova stranka postati dio vladajuće većine u Zagrebačkoj skupštini. Do toga neće doći, nema potrebe, mi smo jasna opozicija u gradu Zagrebu, Bandić ima svoje potencijale u drugim koalicijskim partnerima, neka ih iskoristi. U goste nam je došao i Milan Bandić, zagrebački gradonačelnik, se iz našeg studija javno ispričao svima zbog sastanka s kontroverznim Draganom Markovićem Palmom. I sad koristim priliku da se ispriča ne samo braniteljima, nego svim građanima. A onda je ekskluzivno najavio kada se zatvara Remetinečki rotor. Ja mislim da ćemo to napraviti za nove godine. Doduše, datum se ponovno promijenio. Uoči drugog čitanja paketa zakona mirovinske reforme, resorni ministar Marko Pavić ekskluzivno nam je otkrio koliko će se ublažiti penalizacija. Za 5 godina će biti 18% manja mirovina, a ne 20 kao što je bilo u originalnom prijedlogu. A u veleposlanstvu nas je ugostio mađarski ministar Peter Szijjártó, s kojim smo razgovarali između ostaloga o susretu Plenkovića i Orbana, kao i odnosima naših zemalja. Sastanak je bio jako važan da se razbije led. Svi znaju u čemu je problem. Svi znaju da je naš odnos kada su u pitanju trgovina, investicije i manjine dobar. Ali ovaj problem s energijom je nadvio sjenu na cjelokupni odnos. Za Media Servis, Andreja Barać. Ekstra tema dana.
svijet. Oluje i požari u SAD-u, vatrena stihija u Grčkoj i Švedskoj, super tajfun u Aziji, potresi u Indoneziji, urušavanje vijadukta u Italiji. Zbrajale su se žrtve na svakom kraju svijeta. Nije bilo mirno ni na političkoj sceni. Angela Merkel oprostila se sa čela Kršćansko-demokratske unije nakon 18 godina. U ovoj godini na izbore su izlazili naši susjedi Talijani, Slovenci, Mađari, a održani su i komplicirani izbori u BiH iz kojih je kao pobjednik izašao hrvatski član predsjedništva Željko Komšić. U Turskoj dalje na čelu Erdoğan s novim gotovo sultanskim ovlastima. Kubu prvi put vodi čelnik koji ne nosi prezime Castro, a Brazil je dobio svog Donalda Trumpa, odnosno Bolsonara. I ove godine Trump je izazvao žestoke kritike, ali bi u povijest mogao ući kao mirotvorac zbog sastanka sa sjevernokorejskim čelnikom Kim Jong-unom, čime su napravljeni prvi koraci prema službenom završetku Korejskog rata i denuklearizaciji Korejskog poluotoka. Sad počinje naporan proces i naše oči su širom otvorene, ali mir je uvijek vrijedan truda, osobito u ovom slučaju. Ovo je trebalo biti riješeno davno prije, ali rješavamo to sada. Trump se sastao i s Vladimirom Putinom, čija Rusija nije imala dobru diplomatsku godinu. Ponovno su rasle napetosti s Ukrajinom, a i s Britanijom zbog trovanja bivšeg ruskog špijuna Sergeja Skripala. Pod diplomatskim udarom našla se i Saudijska Arabija zbog ubojstva novinara Jamala Hašogđija. Brojne zemlje krive princa prijestolonasljednika, a Erdoğan traži izručenje odgovornih. Okrivljavanje nekih članova službi sigurnosti neće zadovoljiti nas ni međunarodnu zajednicu. Savjest čovječanstva bit će zadovoljena tek kada svi odgovorni budu privedeni, od onih koji su davali naredbe do onih koji su ih izvršili. Ove godine obilježena je 100-godišnjica završetka Prvog svjetskog rata. Francuski predsjednik Emmanuel Macron pozvao je okupljene svjetske čelnike na suradnju kako se takav rat više ne bi ponovio. Patriotizam je suprotnost nacionalizmu i nacionalizam je izdaja patriotizma. Govoreći mi prvi i koga briga za ostale, suzbijamo ono što je najvažnije za naciju, ono što je daje život i što je čini velikom, njezine moralne vrijednosti. Uz više tjedne prosvjete Macron nove gospodarske politike, Francuskoj je potresao i teroristički napad u kojem je poginulo 5 osoba, a više ih je ranjeno nakon što je na božićnom sajmu u Strasbourgu 29-godišnjak otvorio vatru. Brexitska drama ni ove godine nije završila, raspad nas čeka u 2019. Europski čelnici prihvatili su prijedlog razvoda premijerke Therese May, no bez podrške u svojoj zemlji odgodila je glasanje u britanskom parlamentu. Postizanje dogovora što prije moguće je u interesu Europske unije i Ujedinjenog kraja. A prvi čovjek Europske komisije Jean-Claude Juncker je naglasio, novih pregovora neće biti. Ovo je najbolji mogući dogovor za Britaniju, najbolji mogući dogovor za Europu. Ovo je jedini mogući dogovor, jedini mogući dogovor. Ekstra, tema dana. Zagreb. Ministarstvo unutarnjih poslova krenulo je s provođenjem operativne akcije Mir i dobro, kojom će se do 8. siječnja kontrolirati nedozvoljena uporaba pirotehničkih sredstava. Pirotehnička sredstva druge i treće kategorije smiju se prodavati osobama mlađim od 18 godina od 15. prosinca do 1. siječnja, a smiju se upotrebljavati od 27. prosinca do nove godine. Voditeljica inspekcije proizvodnje i prometa eksplozivnih tvari Snježana Bagarić. Također skrećemo pažnju svim korisnicima pirotehnike da se ni slučajno ne upuštaju u rastavljanje pirotehničkih sredstava kako bi radili nekakve improvizirane naprave, jer su uglavnom najčešća ranjavanja upravo od takvih zlouporaba. Tradicionalnom akcijom u blagdanskom periodu policija je lani zabilježila 16 tjelesnih ozljeda, a oduzeto je 74 komada oružja, više od 700 pirotehničkih sredstava te kilogram eksploziva. Kada se pirotehničko sredstvo zapali, odnosno pripali, i smatramo da je ono treba odreagirati. Ukoliko takvo pirotehničko sredstvo ne odreagira, molimo građane da ne prilaze pirotehničkom sredstvu određeni period i da ga nakon nekog vremena zaliju vodom. Također je potrebno se od takvog pirotehničkog sredstva udaljiti. Unatoč mišljenju da je pirotehnika prve kategorije dječja pirotehnika, nju ne smiju koristiti djeca mlađa od 14 godina. Prema novom zakonu kazne se penju do
3000 kuna za roditelje i skrbnike djece koja upotrijebe pirotehnička sredstva. Jedno vrijeme smo imali pad ozljeda jer je situacija bila krizna pa se manje kupovalo. Ove godine vidim da se isto dosta kupuje. Prošle godine je samo u dva dana bilo 15 djece koji su primljeni u kliniku za dječje bolesti Zagreb zbog pirotehničkih ozljeda. To je samo vrh sante leda, znači bilo ih je barem 10 ili 20 puta više u čitavoj zemlji. Istaknuo je primarius Zoran Barčot iz klinike za dječje bolesti Zagreb. Dakle, najčešće se radi o opeklinama različite dubine i o rastrgnuću tkiva. To može biti najčešće rastrgnuće kože, ali nekad su zahvaćene i dublje strukture, prsti, dijelovi prstiju, nekad strada oko, uho, lice, to su nekako najčešće lokalizacije primarnog djelovanja pirotehničkih sredstava. Ne smije se zaboraviti ni na one koji su kolateralne žrtve primjene pirotehnike, kada recimo bacači petardi bacaju petarde među ljude, među djecu. A glavno preventivno sredstvo ozljeda od pirotehnike je edukacija, a zdravlje je ipak jedna od najvrijednijih stvari koju imamo. Ekstra telefonom. U blještavilu adventskih lampica i božićnog veselja često zaboravljamo na drugu stranu Božića. Stranu onih koji si ne mogu priuštiti klasično adventsko veselje. Invisible Zagreb pružati doživljaj Zagreba kakav još nisi osjetio. Nazvali smo Branimira Radakovića iz inicijative i ispričao nam je više o tome kako je sve počelo. Htjeli smo pomoći beskućnicima na neki način, a da to nije sad neko skupljanje odjeće, novaca ili slično, nego da mislimo neki projekt gdje bi ih mogli mi zaista angažirati i da oni rade na tome, ne? I onda smo zapravo kontaktirali gospona ovoga Milita Mrvalja iz udruge Fighter i zajedno smo počeli brusiti ideju i na kraju smo došli do toga u suradnji s njima. Projekt je osmišljen kao turistička tura po Zagrebu koju vode bivši i sadašnji beskućnici. Obilazak uključuje posjet ključnim mjestima za beskućnike grada Zagreba. Grija se svakim danom osim ponedjeljka i četvrtka. Ima samo 3 točke zbog toga jer je to zapravo, recimo da je to kao predavanje neko izvađeno iz učionice stavljeno na autentične lokacije. Tako da imamo 3 točke. Prva je Kip kralja Tomislava, druga je ovaj željeznički kolodvor, to je konkretni aparat za kavu u željezničkom kolodvoru. I treća točka je park, adrenalinski park, koji je beskućnicima isto prilično neka notabilna točka tu u Zagrebu. Poruka ovog projekta je osvijestiti javnost o nevidljivom Zagrebu. Onom Zagrebu za koji svi znamo da postoji, ali ga često izbjegavamo. Pozivamo sve zainteresirane da se prijave na invisiblezagreb.com, da dođu na ove adventske ture, zbog toga jer je sad u ovom razdoblju zapravo beskućnicima pomoć je najpotrebnija. Ako želite sudjelovati, potrebno je prethodno se prijaviti putem Invisible Zagreb web stranice, Facebooka ili e-maila. Ekstra na ulicama Zagreba. Svatko od nas ima hrpu ludih priča iz izlazaka za koje bi jednostavno bilo prava šteta da se ne podijele s drugima. Pitali smo vas koje su vaše najluđe priče iz noćnih provoda. Friend se napio i otišao u WC. Zaključio se, ali ta ključanica nije bila ono tipično ključ, nego ključa ne zvadi se onaj kao ključ. I zaključio se, kak je bio pijan, počeo je lupat, ko mi to zaključio. Prvo je kao lupo po vratima, došao do prozora i šakom u prozor, raskrvario cijelu šaku i sestrična došla do vrata i razvalila je vrata s nogu. A kako to izgleda kada se ipak malo pretjera s alkoholom, pa intervencija hitne je jednostavno neizbježna? Frendica je završila na hitnoj jer se previše napila i onda onak svi su bili oko nje, ja nisam bila, i tada tu večer su nas naganjali neki frajeri s pištoljem i nožem i ja sam samo bježala i onda je moja najbolja frendica naravno išla za njom i onda sam ja morala zapravo paziti na svoju najbolju frendicu. I uglavnom, da, bila je tako duga noć. A evo i kako oklade mogu biti opasne. A prije 2 vikenda, znači nedavno, kolega je izašao van, nakon jedno 6-7 mjeseci na izlaska van, s nama van, mi smo ga nagovorili, nažalost, tako je on barem rekao. Pili smo nekakvu, ne znam, normalno zagorsku rakiju, šta bi drugo pili. I kolega rekao da mu ne valja i onda sam ja napravio glupu okladu, će ja njemu platiti šta god hoće u operi, samo da to popije na X, i on je popio na X jedno litru rakije i za 15 minuta da zove 194, dođe po njega i to je to. Traženje hrane nakon ludog provoda je jednostavno neizostavan dio svakog dobrog izlaska. Saznali smo kako izlasci izgledaju iz perspektive jedne zagrebačke pekarice. Ovako, došli su muž i žena i kupili su burek od sira i mesa i normalno on je stao tu da plati i mu je ono na očale.
i ona je stojala pokraj njega. On je platio i ona je uzela burek i izašla. On je krenuo za njom i kako ima naočale nije vidio da ima staklo i zalijepio se u staklo. Očito ova staklena vrata nakon koje čašice previše stvarno znaju zbuniti. Jedan dan što je susjeda isto tako išla i normalno kako je to samo staklo, ona je nije gledala da su vrata zatvorena, da su čista, otud je gledala u mene, jadna zalijepla se na njih. Krv je udarla. Ja sam se uplašla, rekao, jeste dobro. Budimo iskreni, nekada je ipak bolje biti umjeren. Bili smo u stanu i pili smo i princa se počela skidat, htjela se sa svima poseksat i valjala se po svojoj bljotini. Za većinu nas partije završavaju ujutro sa prvim zrakama sunca, ali postoje i oni pravi partijaneri kojima se ipak zalomi malo duži izlazak. Jednog dana smo otišli u Zagorje negdje, a mi ne znamo gdje je, kad smo već bili pripremljeni, zagrijeni za Zagorje. I nismo se 3 dana vratili, trebamo se vratiti neko večer, podne, isto. Bila malo postolovina, a danas dok pitamo ekipu gdje smo bili, nitko ne zna gdje smo bili, a bili 30 ljudi. To ipak može biti malo problematično ako sa sobom ne ponesete mobitel. Pa evo, jedan od najjačih izlaska je bilo definitivno na Novu godinu kad se moj prijatelj izgubio. Onda smo ga tražili 3 dana, tako da je njegova majka stvarno prijavila nestanak da bi se na kraju saznalo da je bilo kod neke cure doma, pa da su imali nešto, jel, ne znam šta. To je bilo jedno od najjačih, a bilo je tu stvarno puno, ali to je definitivno kao jedan od top. Pa tko se nakon ovih priča ne bi zaželio jednog dobrog provoda za pamćenje? Nirvana, opušteno čekam te sama ovu noć. Nirvana, isto mjesto, ista budala, kad ćeš doć? Nirvana, opušteno čekam te
Extra FM. Kill me mala.
ali samo mene. Ona želi samo mene. Ni kamione, ni milione, ni dolare, ni eure, ni silikone, ni avione. Ona želi samo mene. Ona je fina mala, ako se treba bit će i kriminala. Nije daleko od kriminala. Tijelo ubija, kill me, kill me mala. Nju ne zanima lova, Audi, BMW, niti skupa garderoba, crna koža i Mercedes. Ona lijepa je do bola, ove stvari koje vjede, nikad neće biti tvoja. Ona želi samo mene. Ona želi samo mene. Ona želi samo mene. Ekstra FM, muzika koja te pokreće. Koja te pokreće? Ja vozim ulicom suprotnog smjera i hodam ivicom krova nebodera. Ti se kockaš i ono što i nemaš, u tebi odavno kad zadar pravi trema. Kažu da si kao Bog, srpom i cilj za muški rok.
čaša viski, ja sam ledom. I pališ stotu cigaretu ti za redom. Ti bi samo malo da se igraš. Sve što drugi vide je da mrkli mrak si. U ovom gradu tebe zna baš svaki taksi. Takav život znala si da biraš. Ekstra FM. Muzika koja te pokreće. Noći sve duže i duže, a moja karma si samo ti. Prokleto i sveto, oči ti sjaje kao neoni. Hajde daj mi sve to, nek pričaju ljudi, ne znaju oni. Tijelo na tijelo i usne na usnama. Noć će zbiće vruće, lice na lice i ruke u rukama. Budim te do kuće. Pamtim i vrijeme i datum, za sobom drugo sve ostavljam. Prokleto i sveto, oči ti sjaje kao neoni. Hajde daj mi sve to, nek pričaju ljudi, ne znaju oni. Tijelo na tijelo i usne na usnama. Noćas bit će vruće, lice na lice i ruke u rukama. Vodim te do kuće, pa onda može bilo koja soba. Na podu nam je suda garderoba. Srce na srce, ja pripadam tebi sad. Upalimo ljubav. No, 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 no. Noćas bit će vruće, lice na lice i ruke u rukama. Vodim te do kuće, pa onda može bilo koja soba. Na podu nam je suda garderoba. Srce na srce, ja pripadam tebi sad. Upalimo ljubav. Tijelo na tijelo i usnama. Noćas bit će vruće, lice na lice i ruke u rukama. Vodim te do kuće, pa onda može bilo koja soba. Slušali ste Ekstra Info. Glavu ne gubimo, uče na svi, kako kad blizu smo mi, a ja, samo te.
instante kad si blizu moga srca. Glavu ne gubimo učena svi, kako kad blizu si ti. A ja, samo tebi pripadam. A ja, tu sam da ti sebe dam. Jer su ove moje usne ljude, kad ne ljubim te tri minute. FM, muzika koja te pokreće.